Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovim brojem Hrvatskoga glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašega tjednika. Izbori su zanimljivi, zanimljivi su svaki izbori, a uvijek je zanimljivo i sve ono što im prethodi. Zanimljivi su i narodnosni izbori na svim razinama. Zanimljiva su imena kandidata i njihova prapovijest djelovanja unutar zajednica i na mjesnoj, županijskoj, državnoj i na drugoj razini. Zanimljivi su suodnosi koji pokazuju duboku isprepletenost svih naših veza unutar samih zajednica i ljudi koji su se aktivirali na političkom polju pri izborima za mjesne i županijske državne narodnosne samouprave. Mi Hrvati imamo dvije državne liste, jednu vodi Ivan Gugan, a drugu Franjo Pajrić. Možda tek mali broj Hrvata u Mađarskoj zna kako su ta dva čovjeka 4 razreda gimnazijskog školovanja provela u zajedničkom razredu, B razredu u tadašnjoj našoj gimnaziji na Trgu Ruža. Za one malo mlađe koji pojma nemaju što je to naša gimnazija i gdje je Trg Ruža, pojasnit ću kako je riječ o Hrvatsko-srpskoj gimnaziji u Budimpešti i učeničkom domu u Budimpeštarskoj ulici Munkači. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Prošlo je vrijeme za izbor kandidata, samim time poznate su liste i državna i županijske liste, kao i pojedinačni kandidati na mjesnim izborima. Sada je u tijeku vrijeme izborne promidžbe. Kako se približavamo izborima, pomalo začuđuje to da nema izbornih skupova i susreta s biračima, a ubrzo će biti izbori. Birati doduše možemo na državnoj razini gdje su prijavljene dvije liste, čiji su nositelji objavili svoje programe i planove. No i tu možemo birati samo na izgled, jer svaka od dviju udruga ima svoje kandidate, odnosno liste, i svoje članove koji će glasati već prema svojoj pripadnosti kojoj od udruga. Na izborima će biti dvije državne liste s ukupno 67 kandidata, 8 područnih lista sa 65 kandidata i 517 mjesnih kandidata u 119 naselja. U odnosu na dan sastavljanja popisa birača na biračkim mjestima 14. ožujka 2024. godine, kad je bilo 10.568 registriranih birača, aktuelni je broj registriranih birača s datumom od 31. svibnja porastao na 11.648. Više o komentaru tjedna Hrvatskoga glasnika. Objavljena je odluka o dodjeli operativne potpore iz državnog proračuna za rad narodnosnih civilnih udruga. Potpora se daje radi podupiranja civilnih organizacija, ponajprije radi ostvarivanja i očuvanja narodnosnog identiteta, njegovanja materinske riječi, običaja, duhovne i materijalne kulture te zastupanja narodnosnih interesa. Savez Hrvata u Mađarskoj održao je svoju redovitu godišnju skupštinu. U bačkom gradiću Aljmašu priređena je svečana predaja obnovljene zgrade u kojoj je svoje mjesto, odnosno svoj hrvatski dom, dobila mjesna udruga bunjevačkih Hrvata i Hrvatska samouprava Aljmaša. Održan je međunarodni festival u kuhanju tripica u Mišljenu, koji je okupio 20 ekipa iz triju zemalja, Mađarske, Hrvatske i Srbije. Na samoj granici s Republikom Hrvatskom nad Bremenom uzdiže se kapelica pomirenja kao simbol rata koji je 90. godina bio u neposrednom susjedstvu. Pišemo o kraljičkim običajima koji danas žive na Undi, u Salanti, u Santovu te Kačmaru. Konferencija Hrvatske turističke zajednice pod nazivom Autentični okusi i mirisi Hrvatske održana je u budimpeštanskom bistrou Kert. Prisutni su imali priliku uživati u izvedbi autentične klape iz Rijeke, upoznati se s baštinom hrvatske kuhinje i gastronomskim blagom Hrvatske. Pišemo o hrvatskom shodišću u Juri, koje je održano na prvu nedjelju mjeseca svibnja, a priređuje se od 1972. godine kao hrvatsko shodišće ka krvavo suze točećoj divici Mariji upravo na Majkin dan u Mađarskoj. Bošporijada u Sopju s Martinačkom i Starinskom ekipom bila je više nego zanimljiva. Na dan rođenja hrvatskog bana vojskovođe pjesnika Nikole Zrinskog, oni koji su stigli u Kerestur na tamošnju priredbu Zrinijadu bili su svjedoci putovanja u prošlost, za što se pobrinula udruga Zrinskih kadeta i mnogi njezini suradnici i pomagači. U Đuli je organiziran treći sportski vikend narodnosti uz sudjelovanje nogometnih i odbojkaških ekipa srednjih škola Hrvatske, Njemačke, Rumunjske, Slovačke i Srpske narodnosti. Poštovani slušatelji, slijedite platforme Hrvatskoga glasnika
eura, pretplatite se na tiskano izdanje kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas i na naš društveni profil i našu web stranicu s napisima iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Pratite medijske platforme i društvene profile Hrvatskog glasnika. Budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama vašega tjednika, tjednika Hrvata u Mađarskoj, Hrvatskog glasnika.